Ovo je deveto predavanje seminara Bračno zajedništvo. Kao putovanje. To bi u praktičnom pučkom jednom pregledu situacije značilo nikad dosadno. Non stop se mijenja krajolik. Stoga ako je netko mislio da će biti stalno isto, onda je krivo mislio. To je vrlo važna poruka. Bračno zajedništvo kao putovanje, i to je putovanje sviju nas iz Egipta. To nam je polazišna točka, jer mi smo uvelike svjetovne, samoljubne, tjelesne. Takvi su svi u crkvi. Tu i tamo je netko postao duhovan, a jedva itko božanski, što je konačni cilj, to je zemlja kananska. Kad je čovjek takav, a takav je, kad počne svoj duhovni život ili kad krene slijediti Isusa Krista, njegov um je neprosvjetljen. Time obmanut. On je do tad, dakle, tijekom svog života razmišljao pogrešno, žudio ono što je zlo, time krivo, i tako je i uredio svoj život. Takav ulazi u brak i u vezu, i ako ostane tako, to je osuđeno na propast. Zato što u nebožanskom redu mi ne možemo uspjeti. Tu je uvijek Jakovljeva 3.16 nam je bitan stih. Tu je uvijek zavist, svadljivost i svako zlo djelo. Ljudi tako ne misle, jer naravno krivo misle, uvjereni su u svoje sposobnosti kao i dotad, ne prepuštaju kormilo gospodaru i naravno prije ili poslije oni su poraženi, što je i nužno za njihovu oholost. Nema drugog izlaza iz te situacije, nema drugog prolaza kroz Crveno more prema obećanoj zemlji, nego tako da mi najprije obnovimo naš um time da primimo prosvjetljenje s neba, da onda podložimo našu volju time pokoravajući se istini koju smo spoznali, i onda, što nam je današnja potema, sukladno uredimo naš život. Tamo se čuje u hodniku moj glas, pa onda isto... Da, nek stave slušalice. Slušalice. I sad, vi ovo najprije morate razumjeti da bi usvojili. Morate vidjeti nužnost toga da bi se sa time mogli uskladiti. I tu je veliki otpor, zato što se radi o umiranju za sebe, o odustajanju. Čovjek kad se istinski obrati, on ne bi trebao imati takve probleme, ali jedva da itko istinski obrađen. Dakle, ljudi nisu istinski obrađeni. Oni su koristoljubni i onda gledaju na koji način uzeti od Krista da bi unaprijedili svoj krivi način života. To je karakteristika sotonskog biđa. I to je što prevladava u crkvi. Takvi su još gori nego ovi u svijetu. I to tako ne ide i to tako ne radi. I onda ta agonija gdje non stop nešto pokušavaš, a nikako ne uspijevaš, ima za temelj upravo spomenuto. Mi kad slijedimo Krista, to je neprestani rast i napredak. Kološanima 2.19, jer se držimo glave. Današnja podtema su dakle sporovi.
Ne znam da li ste primijetili, kad uđete u vezu, nije uvijek sve kako bi vi htjeli i često se ova druga strana protivi i često dođemo do onog što bi u mom selu nazvali tvrdo na tvrdo. I to je u redu, to je dio sazrijevanja. I što tad? Nisu samo sporovi, imamo i jednostavno što sad najbolje napraviti za dalje napredovati. Ali uglavnom su sporovi. I postoji zakonit, to postoji zakonito rješenje, zakonito, dakle određeno je za sporove u braku da mi nešto učinimo i to je naša današnja tema. A isto tako, samo vodstvo za život što dalje bolje, jer mi svi hoćemo dalje bolje, ali često je naše dalje lošije. Što dalje bolje, se rješava na isti način. Ajmo sad ovo sve polako povezat kad smo dobili vašu pažnju. Dakle, kad mi ulazimo u crkvu, to što ulazi u crkvu je daleko od savršenstva. I to kao svi prepoznajemo. To znači, daleko od savršenstva, to znači da još imaš jako puno zla i otud neistine i da živiš obmanut način života, ali ga ne želiš pustiti jer ne želiš izgubiti kontrolu. To znači. I kad takvo dvoje uđu u vezu, oni ulaze sa jako malo ljubavi prema partneru, otud Kristu, ili Kristove ljubavi, pa otud prema partneru, uvelike ulaze sa ljubavlju prema sebi, pri čemu koriste partnera i okolnosti za sebe. Kad se dvoje takvih susretnu, vrlo brzo dolazi u sukob jer svatko radi za sebe, a ne žele pustiti. I dolazi do sporova. Ti se sporovi ne mogu riješiti na niti jedan drugi način uspješno, nego da se oboje podlože božanskoj istini, time da kroz istinu uđu u božanski red. Zbog čega onda ti sporovi služe uzvišenu svrhu, a to je da se oni tim putem usavršavaju, odustajući od onog što se na svjetlu istine pokazuje kao zlo. I to je naša današnja potema. Kako recimo žene, da vam to još bolje prije, kako žene to rješavaju? Kad dođe tvrdo na tvrdo, nju ne zanima što Božja riječ kaže, ona gura u prvi plan kako se osjeća. I kad vidi da to kako se osjeća nije u skladu s božanskim redom, da bi nastavila manipulirat, ona počne krivit da si ti učinio da se ona tako osjeća. Muškarci su skloniji razumjet što se od nas očekuje. Više su razumna bića. Stoga ja opet vidim veći problem u ženama. Provjereno. To je pogrešno. Kad se palo biće ovdje žena, koja je puna zla, kao i muško, ali ona emotivna, kad se ona stavi u situaciju u kojoj mora odustati od sebe, a to je jako teško, njezine emocije su uzburkane i sve što ona vidi ili razumije kako se osjeća, ona teško može dobaciti do toga zašto se tako osjeća. Što pravo učiniti da se tako ne osjeća ili da se sve manje tako osjeća. Sve što ona u stanju jest krivi drugoga zašto se tako osjeća. I to je uglavnom tako. Ja znam da postoje negdje na svijetu bijeli slon i bijeli lav, ali ja ih nisam još vidio. Ali vjerujem u čuda. I sad vi se s time nosite svakodnevno. I sad ako ona tako i ne uspije dobiti što želi, onda ona to pohranjuje kao povredu. I to ubija ljubav. Ti si sad njoj neprijatelj. Ali ti proglašavaš riječ Božju. Ali ona ne mari. I tako dvoje ulaze u brak. I to je zašto je situacija tako teška. Nema vam izlaza iz te situacije, nego na ovaj predviđeni način. I to je naša današnja potema. To ne znači da će izaći iz te situacije. Jer nezgodno je kad riječ Božja razotkrije stvarno stanje ljudi. Zato što su ljudi zli.
I u tom zlu i oholosti one se teško nose sa spoznajom o tome koliko su zle, jer to ubija oholost, a to je njihov život. Stoga se bore za život kad žele zadržati obmanutu ideju o tome da su dobre. Zato su neprijatelj istine. Zar sam vam postao neprijatelj govoreći vam istinu? Jeste sa mnom? Evo, pa onda idemo najprije stihovi iz pisma, pa onda nekoliko tumačenja onoga za što ja vidim da, da zahtjeva dublji komentar, da bi nam dalo praktičan uvid u ove važne zakone. Idemo u 18. poglavlje knjige Izlaska. Čitat ćemo od 13. poglavlja, od 13. stiha pa do kraja. I dogodi se sutradan da Mojsije sjede sudit puku, a puk je stajao oko Mojsija od jutra do mraka. Duhovno gledano, Mojsije predstavlja božansku istinu riječi Božje koja dolazi direktno od gospodara i zaobilazi nas. Mi stojimo pred njime kao pred gospodarom Bogom i to nigdje ne dotiče ili proizlazi iz nas samih. I to je početak naše duhovne promjene. Od jutra do mraka, to je jedan cijeli dan, dan je stanje, predstavlja u svakom stanju i imanju čovjeka u kojem se nalazi na duhovnom putu. Kad kaže sudit, to je prosudit. Da bi se razumjelo što je, što s time i što činit prema konačnom cilju. Razumijete taj dio. Mi ćemo sve primijeniti, narod Izraela, naš unutarnji čovjek, nećemo primjenjivati na crkvu, ali unutarnji čovjek, svaki pojedini i onda dvoje takvih u braku. Dakle, molim vas da imate na umu rečeno, a to je tvrdo na tvrdo. To se događa prije ili poslije kod palih bića. Ja mislim da je ovo istinito, a ti misliš da je to istinito. I niti jedan ne želi pustiti, jer pustiti bi bilo umrijeti. Ne možeš ti protiv svog uvjerenja. Zato ljudi ne mogu pustiti. I svi se nadaju da se to neće dogoditi, ali to je zato što su glupavi. To će se sigurno dogoditi. I dobro ti je znaš što tad moraš učiniti. Kršćani bi to trebali učiniti, ali se tad vidi da nisu kršćani. Ne postoji kršćanin koji nije podložan Kristu kao gospodaru i ne vrši njegovu objavljenu volju. Zašto me zovete gospodaru, gospodaru, a ne činite što vam zapovijedam? Luka 6.46. To su samo obmanuti prirodni ljudi, nevjernici koji misle da su kršćani. Znate, kao vuk u jagnjećem odijelu. Nije on jagnje zato što je odijelo, nego je vuk u jagnjećem odijelu. Tako je ti kršćani. Vuk znači razarajući osjećaj ne ljubavi ili zle ljubavi. Jagnje je kako se predstavlja taj čovjek kad ulazi recimo u vezu. On se predstavlja kao jagnje. Kao da smo svi osjećaj plemeniti, nevini, nježni, a u stvari je vuk jer nema on takve ljubavi u sebi. I sad takva dva vuka u jagnjećem odijelu su u vezi. Je li ovo vama zanimljivo? Okay. Ja volim malo dodatno atmosfere da vam bude napetije. A znate da govorim iz iskustva. A ja sam i dalje naklonjen. Ja nigdje nisam nasekiran, osim što je to tužan pogled. Vidjeli ste sinoć na bogoslužju, kad je ruži u duhovnom, bilo ukazano sudbina vas u zajednici koji slušate, a ne vršite. Ona je bila duboko potresena, to je strašno što čeka takve ljudi. Ali oni ne misle tako, da stvar bude bolja, misli da su u pravu. Pa kad Mojsijev tast, pročitat ću sve pa ćemo se vratiti. Pa kad Mojsijev tast, ali morate imati sliku o čemu se radi. Dakle, predviđeno je u božanskom redu na našem proputovanju kroz divljinu, kad smo napustili Egipata prema obećanoj zemlji, da kad imamo sporove, mi dođemo pred njega time pred riječ. Amen. Prva važna uputa za danas. Ništa drugo ne uzimaš u obzir. Ako tvoj partner to ne želi, to samo pokazuje koliko je ogrezao u zlu i ne želi pustiti. Trebaš ga se čuvat, vuku, jagnjećem u dijelu. Pa kad Mojsije tast vidje što
sve što on čini za puk, reče, što te to, što ti to toliko radiš s pukom, zašto ti sam sjediš, a sav puk stoji oko tebe od jutra do mraka. Mojsije pak reče tastu svome, zato što puk dolazi k meni tražit od Boga. To znači pitat Boga što je ispravno, ili ti ga tko je u pravo. Ne samo tko je u pravu, nego što je ispravno. Nije nužno spor, ali se moramo kretat naprijed. Koji je sljedeći korak? Jer netko možda misli, kad uđe u vezu, da je sljedeći korak da oni ostanu doma cijelo vrijeme i da rade na tome da imaju što veće trbušnjake. Ali pri tome ne mislim one pločice, nego što veći trbuh. Da se brinu o tome što više obroka i kako kvalitetnije jest. Oni još nemaju nikakav spor, jer su oboje obmanuti zbog svog zla i pale prirode, ali bi im bilo dobro da idu u riječ Božju, da im se pokaže smjer. Što sad u paru činiti? Jeste sa mnom, razumijete? Imamo problem, a imamo jednostavno napredak. Ti možeš htjet napredovat i odmah skrenut. Jer ne vidiš puta. I onda hoćeš napredovat, a nazaduješ. I opet riječ Božja jedina. Zato služi. Zato se kaže da je svjetlo na našoj stazi i svjetiljka našim stopalima. Psalam 119, 105. I da je u njoj život, Ivan 1.4, i da je taj život bio svjetlo ljudima. I Mojsije pak reče tastu svome, zato što puk dolazi k meni tražit od Boga. Kad imaju nešto, je sad ovdje piše nešto, a to znači bilo što nejasno, to je pravilni prijevod, ali u mojoj kršćanskoj sadašnjosti ovdje, nešto je pravilan prijevod. Ali ovdje piše kad imaju razmirice. Ali nije nužno da imaju razmirice. Jer svatko od nas pojedinačno i u vezi bi se treba pitati koji je sljedeći najbolji i najbrži korak, najbolji korak i najbrži put prema cilju. I konzultirati njega koji nam se objavljuje kroz riječ, koji jest sam riječ. Ivan 1.1. Nije li tako? Kad imaju nešto, a dio toga su razmirice, dođu k meni. Evo je zakon. Molim vas da zabilježite da je ovo zakon. Znači, mi ne bi trebali mrdnut, da ne kažem prdnut, bez riječi Bože. Amen. Kad imaju nešto, to znači bilo što, dođu k meni, kaže Mojsije. A Mojsije je objavljena riječ Božja. Objava. Božja istina. To je 16. stih knjige Izlaska, 18. poglavlje. Kad imaju nešto, dođu k meni, ja onda rasudim između jednog i drugog i obznanim odredbe Božje i zakone njegove. Ste čuli ovo? To usvojite i ne morate se uopće više misliti što ćete, uvijek ćete to. Ako vi to nećete, to je zato što ste zli više nego ste mislili. To vas razotkriva. Nema ništa dobro u čovjeku što se protivi riječi Božoj, u kojoj je duh Božji, koji je sama ljubav i sama božanska mudrost i najveće dobro za čovjeka. Jeste sa mnom. I ako ste to vi, morate se pokajat, ako nemate bolji razlog, samo zato da ne propadnete za vječna vremena. Ako je to vaš partner, morate ga pozvat na pokajanje i upozorit ga da će propast ako ustraju otporu. I zato je brak toliko dragocjen kad govorimo o sazrijevanju. To je svrha braka. Broj 2, obostrano sazrijevanje. Navedena tamo objavi 4.8.3.4. Brak je sveta ustanova koje temelj postavio sam Bog u svrhu prokreacije ljudske rase i obostranog sazrijevanja duša koje su bile privučene jedna drugoj kroz ljubav. Što prirodni obmanuti đavolji čovjek radi? Pa on ne konzultira riječ Božju.
To dokazuje da je đavolji. To nije mudrost od ozgo Jakovljeva. 3.15 i 17. Jer govori gdje su zavist i svadljivost, a govori o onima koji nisu pod mudrošću od ozgo, 3.15, 16, 17, Jakovljeva, tamo zavist i svadljivost, pazi, tamo je plodno tlo za svako zlo djelo i tamo je opći nered. Ovo su moji dodaci za svako i opći nered. Opći nered je svako zlo djelo. A red, ko što ćemo naučiti, ja ću pročitati Swedenborga, nam je ukazan i uspostavljen kroz božansku istinu ovdje objavu. I tome bi mi trebali težiti u našem životu pojedinačno, a još više u braku gdje mi uređujemo dom. On mora biti uređen u skladu s božanskom istinom, time objavom, jer to je Božji zakon. Tad je on sa nama i tad možemo uspjeti. Svugdje drugdje je nered, a Bog je Bog reda, 1 Korinčanima 14:33-34. I Bog reda, a ne nereda, Bog mira i sklada. A tog nema gdje nema obdržavanja božanskih zakona kako su nam objavljeni u riječi. Tko se tome protivi, protivi se jer je zao. Jeste sa mnom? Tko za to ne mari, isto je zao. Nas kroz život mora voditi jedino i uvijek riječ Božja. I mi se uvijek moramo pitati, a to sam vas učio kroz program kad smo formirali sad zajednicu, novu zajednicu, koja je ili što je volja Božja za mene u Kristu Isusu, za to i sve. A prije toga sam ti pokazao kako se postaje istinski kršćanin, jer on jedini se tako pita. I pazi, kad imaju nešto, dođu k meni. Ovo je podcrtano, ovo je vrlo važan stih i ovo je što moramo činiti. Tako se rješavaju sporovi, ali ne samo sporovi, tako se određuje koji je sljedeći korak. Najbolji, time najbrži put prema cilju. Kad imaju nešto, dođu k meni i ja onda rasudim između jednog i drugoga i obznani im odredbe Božje i zakone njegove. Tko nam obznanjuje odredbe Božje i zakone njegove? Pa riječ Božja. Ne, nitko drugi. Evo ja ću vam odmah pročitati, ovo je baš važno kako je Swedenborg to. Samo da dođemo do toga, to je jedna rečenica. To je odlomak poglavlje 8700 nebeskih tajni, kaže: božanska istina koja zrači od gospodara, to predstavlja Mojsije, je što čini red. Uistinu, ona je sam red. Dakle, tko god ne živi po božanskoj istini, on je u neredu. Mi ćemo danas završiti sa ovom mišlju. I gospodar ne može biti s njime, niti u toj kući. Jer on je red. Je li možete ovo razumjeti? Ok. Ako se još misliš svojom neinteligencijom uzdignuti iznad riječi Božje da znaš bolje, onda si luđi nego sam mislio. Znaš. Ja vas blagoslivljam u ime Isusova. Vas ovdje i vas tamo. I bolje vam je shvatiti poruku ozbiljno, jer se ne shvaća ozbiljno. Božanska istina koja zrači od gospodara je što nam objavljuje red. Ona je uistinu sam red. Ona je red. Ona je zakon. I mi smo dužni sebe podložiti ovom zakonu i živjeti uredno. I tad je on s nama. I tad nas može blagosloviti. I tad ćemo rast i tako ćemo uspjeti. I onda su svi sporovi prava radost. Nema svađe.
Efežanima 5:27, podložni smo jedni drugome u strahu ili pod zakonom Kristovim. Radujemo se ako spoznamo zakon, a u međuvremenu sjednemo da bi ga spoznali. Radujemo se. To nam je naslada, najveći užitak. Ne bori se svatko za sebe i gleda kako naći prolaz između poznatih stihova da bi nastavio živjeti u samoljublju i koristi drugoga za svoje požude, nego si voljan podložiti se i pozivaš drugoga. Ajmo sjest i pročitati, ajmo se moliti za objavu, jer ja želim, a znam i da ti želiš činiti što je dobro, a to nam ukazuje istina. Svi drugi, svi drugi ste zli i opaki, a riječ vas razotkriva. Što god vi mislili. Ali zato i služi crkva Božja. Zato služe propovjednici, učitelji, pastiri, da vas poduče, da vas prosvijetlje, da vas zarobe za Krista, da porušete utvrde oholosti i mudrovanja i da vas izvedu na pravi put. Drugim Korinčanima 10:3-5 i Efežanima 4:11-13. Možete slobodno amenovati, to bi vam reguliralo tlak. Kad imaju nešto, dođu k meni. Ja ne znam, je li on vas raduje? Znate što znači nešto? Bilo što. Riješen problem. Što ćemo, kako ćemo? Ima k njemu. Kad imaju nešto, dođu k meni. Tko je meni? Božanska istina je Mojsije. Jer inače ovi u crkvama misle, Mojsije umro davno, što ćemo sad? I ja onda rasudim. Tko rasuđe? Ja onda rasudim. Ja onda rasudim. Ja onda rasudim. Između jednog i drugoga. I obznani im odredbe Božje i zakone njegove. Na to Mojsiju reče tas njegov. Ovo je prebitno, ovo je jedan zaokret koji je strašan, prebitan, ali je strašan. Ali ovo je prva misao, vrlo važna misao. Na to Mojsiju reče tas njegov, što bi bio Jitro, da što to što ti radiš nije dobro, zacijelo ćeš se izmorit i ti i taj puk što je uzate, jer taj je posao za tebe pretežak, ne možeš ga sam obavljati. Sad ovo je vrlo važna zakonitost, a radi se o sljedećem. Kad čovjek postane kršćanin, on nije ni dobar ni pametan. On tek treba postati dobar i pametan, a ovo je način, ali ima mogućnost u Kristu. I u toj početnoj fazi, što svi više manje razumijete, on je zao. I istina izvani ovdje kroz mene, jer jedva da itko razumije što piše, ovdje kroz mene, ali istina izvani kroz riječ koja nema veze s njime, koju mu sam gospodar objavljuje, ona ga vodi na način da on prvo pokušava shvatiti zašto je dobro i onda svoje zlo nastoji prelomi da bi činio dobro koje ne osjeća kao dobro jer je protivno njegovom zlu. Ako ostane tako, ako kod većine ostane, ta istina se ne može održati. Proces koji se mora odviti, o čemu ste više puta čuli, o čemu u nastavku, je sljedeći. Istina koju čuje izvane, spoznaje kao istinu, obnavlja njegov um i on joj se podlaže u poslušnosti jer ne može iz ljubavi kad nema ljubavi za ono što mu istina donosi. Ali je spoznao zašto je za njega dobro. I kad istina na taj način koju vrši njemu donese više dobro od dobra koje poznaje, koje je zlo, on okusi to novo dobro koje nadilazi staro zlo i on sad počne činiti to što je dobro, ne zato što mu je to netko rekao izvane i iz poslušnosti, nego iz osjećaja za dobro, što je onda stvarni život ljubavi. Ako se to ne dogodi, Mojsije se ne može održati. Umorit će se i neće opstati. I takav čovjek završava u paklu. Slušao je cijelo vrijeme u crkvi istinu i završio u paklu. Jer mu je istina samo u razumijevanju, ali nije u životu. Kako ćemo u braku znati da je tako? Žene, recimo, one vrše na silu upute, ali to nije osjećaj ljubavi srca.
i neprestano su u otporu i traže načina kako izbjeći uputu prebacujući krivnju na muža koji im oduzima život ako obdržava uputu kojeg one ljube i ne žele odustati od njega. Ako ostane do kraja života da je njima istina o uputama za žene samo u razumu, ali da je ne ljube i ne čine iz srca, one će završiti u paklu. Mojsije se neće održati. Važi i za muškarce koji daju ženi da vlada i ne preuzima odgovornost koju ima kao muškarac da vodi svoj dom, da ga nosi na leđima kao Krist križi, da se žrtvuje i da iscijeli sve svojim ranama. Dakle, dok vam je nauk u razumu i vi vršite to iz poslušnosti, a ne zato što osjećate, vi ste u paklu. To nije vaš, a to su većina. Kad umreš, oduzimati se što je u razumu, ostaje samo što ti je u srcu. A u srcu i dalje otpor prema božanskoj ljubavi zbog zla koje je u tebi. Stoga brže bolje mora poslušnost postati život. Poslušnost je put u život. Mi imamo muku iz poslušnosti. A kužiš? Ok. Znao sam da će vas ovo oduševiti. Zacijelo ćeš se izmorit i ti taj puk što je uzate i onda se ljudi umore. Odustanu. Toliko sam pokušavala i ne ide mi. To nije za mene. I onda traži crkvu gdje se to ne nudi, gdje se to ne traži. Primite k znanju, slušaj. Ako istina objave ostane samo u tvom razumu i ti je spoznaješ kao istinitu i mučiš se i trudiš cijelo vrijeme vršit u podložnosti, ali ne uspijevaš. Ili je vršiš uz veliku muku. To govori o tebi da je zlo u tebi i dalje u nadmoći i da ti nemaš u sebi istinskog života do kojeg te ta istina vodi. Znak raspoznavanja kad su istina razuma u razumu, znak za raspoznavanje kad je istina u razumu postala istina u volji i životu je da ne činiš to što ti uputa govori iz razuma u podložnosti, nego iz ljubavi u osjećaju srca. Radosna. Tad si radostan. Ako nisi radostan, i dalje si upakla. Jer biti odvojen od života koji u riječi, do kojeg te riječ vodi, znači biti odvojen od Boga, a to znači biti upaklo. E sad mi ovdje govorimo o uputama za muškarci i žene, zato koristim čuvene upute, jer one jako razotkrivaju o čemu se tu radi. Jeste sa mnom? Posluhni sad glasa moga, sad ovdje objašnjava proces u kojem se to događa. I ja ću te savjetovati, ili kako kaže, svjetovati. I Bog će biti s tobom. Ti stoj pred Bogom za puk i ti donosi Bogu njihove razmirice i poučava ih, dakle prvo je kroz riječ. Najprije moraš riješiti da je tu zakon Boži, da to istina i da tako možeš ili trebaš urediti svoj dom. I tu mi imamo problem. Mi tu imamo veliki problem. Kad si to riješio, kod primjene, što svi znamo, imamo probleme koji se pojavljuju, jer vidiš koliko imaš otpora i to, taj otpor onome što riječi je otpor i zla koje je u tebi. To je sljedeći korak. Ako to ostane samo na tome da ti dolaziš k riječi i slušaš upute i nastojiš vršiti zakone, ali je iz razuma u poslušnosti i nije stala tva svojina, tvoj život na način da ljubiš i činiš iz srca, a ne iz razuma izvane, to znači da je zlo u tebi i dalje na vlasti. I kad umreš, upute koje imaš nestaju, oduzeto ti je to što imaš, a ti ostaješ u svom životu i taj život te vodi u pakao. Ja sam cijenio da ću vam ovo dati misliti. To sam procijenio i prije, tako da dobro. I kažem u njegov tast,
I ti donosi Bogu njihove razmirice i poučava ih odredbama i zakonima i pokazuj im put kojim im je ić i dijela koja im je činiti. Ti onda odaberi između sveg puka ljude sposobne koji se boje Boga, ljude vjerne, a ovo je zanimljivo, ovdje kaže vjerne, tamo kaže pouzdane, a u King Jamesu kaže the man of truth. Jer ovdje se radi o istinama, u čovjeku kao princip koji ga rukovodi u životu. Proces kojeg sad objašnjava je sljedeći. Kad se to počne događati, onda čovjeka iznutra počinje voditi ono što je njegova istina, koja je podređena božanskoj istini, koja je Mojsije i koja obuhvaća njegove sve istine, a onda ih on sad daje na više razina kao tisućnike, stotnike, pedesetnike i desetnike, ali to su ništa drugo nego stupnjevi istine koje su objavljene čovjeku iznutra postepeno za njegov život, ne izvani, ali u skladu s riječju Božjom, kako on vrši izvani objavljenu riječ u poslušnosti, što se onda mijenja u to da postaje ljubav, jer više dobroga osvaja i on više to ne čini iz prisile, nego dobrovoljno i slobode, u radosti, i to i tad je njegov život. Tvoj život je samo ono što činiš u slobodi i iz radosti. Zato vas ja učim kod davanja. Granica tvog davanja je kad prestaje radost. To drugo nije tvoj život. Možemo evo to smjestiti ovdje. Ako čovjek u braku uredi život da oni ne daju za evanđelje, to znači da se protive riječi Božoj, zato što su zli. Ovdje je to zlo samoljublja i svjetoljublja i oni sami uređuju život van božanske providnosti. A ako oni razumiju da trebaju davati za evanđelje, a onda daju u muci i stalno gledaju kako izbjeći to, onda je to dobro koje čine izvani, jer još nije njihovo dobro, jer njihovo zlo je koje čini otpor, i ako se to ne promijeni da oni daju iz srca u radosti, oni će završiti u paklu, iako su davali, ali su davali iz prisile, ne zato što je to njihova volja i sloboda i ljubav. I tako za sve. Je li se razumijemo? Je li možete pratiti? Ok. Prvo bi trebalo dovesti do drugoga. Drugo, kad se dogodi, je podređeno prvome. Ne da imaš neko svoje vodstvo koje nema veze sa riječu Božjom. Jer 1. Ivanova 5.7 kaže troje su koji svjedoče na nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti, to troje su jedno ili se slažu. Stoga što god tebi Duh objavi, mora se slagati s riječom. I onda ti on objavljuje za sve pojedinačne, velike stvari, generalne stvari, ti daje riječ Božja. Riječ Božja ne daje rješenje za sve stvari. Jer mene znaju nekad pitati, pa u riječi Božjoj nigdje ne piše da se ne puši marihuana. To je pojedinačna stvar. To bi ti trebao Duh objaviti, da mene ne umaraš s time. Ono što bi ti ja trebao objaviti je generalna stvar. Da se ne opijaš ili ne zamantavaš sa bilo kakvim opijatom, nego da se puniš Duhom Svetim. Efežanima 5.18. Je li možete uhvatiti? Nigdje ne piše tu da se ne pije Coca-Cola ili bilo koje drugo gazirano piće. Je li tako? Ok. Ali piše da nam je Bog dao zdravu pamet, pa valjda znaš čitaš što piše na deklaraciji. Je li to prirodno, neprirodno, zdravo, nezdravo, volimo te Isus i onda ćeš doći do zaključka. Razumijete taj dio? U svakom slučaju on očekuje od nas da primimo objavu, da činimo iz srca, da nam to bude život, da nam to bude radost, da mi imamo svoje vodstvo usklađeno s njegovim vodstvom. Ovo je korak broj 1, ovo je korak broj 2 i o tome je ovaj tekst. Prvo mora biti 1, pa onda prijelazni period, pa onda 2. I onda sve štima. I završetak i onda je Bog s nama. Jer on je u redu. A red se obdržava tako što se živi po istini koja je sam red ili Božji zakon. U paru ne smije biti, naša poruka, nikakvih raspri koje se ne donose pred njega. Niti jedan korak se ne radi naprijed, a da se nije konzultirala riječ Božja. Koja je volja Božja za nas u Kristu Isusu za to?
I onda bi ja bio zadovoljan s vama danas. Ako bi ovo shvatili. Je li to u redu? Ne čini se komplicirano. Što je strašno je ono ako ostane samo vanjski. To znači samo razumom. Ako je u razumu, nije još u srcu. Znate. Što izlazi iz srca, to ne očišćuje čovjeka. Nešto mu ulazi u želudac. Želudac gdje se vari je mozak koji misli. A dobro, nije dobro, uzeti ću, neću uzeti. I onda pokaka što je loše i nema štete. Ali što ne čišće čovjeka, izlazi iz srca. Nešto mu ulazi kroz usta što bi bilo u misli. Prema tome, misao nije čovjeka. Ako ti samo misliš o uputama i živu muku imaš ako je trebaš vršiti, ti si to zbog čega imaš muku. I ako tako ostane, bit će ti muka. Eto. Ti onda odaberi između sveg puka ljude sposobne koji se boje Boga. To bi trebao biti stav čovjeka, trebao bi imati strah Boži. E to je početak mudrosti. Strah Boži nije kraj mudrosti, to je početak mudrosti. Kraj mudrosti je ljubav prema Bogu. Činiš jer ispravne iz ljubavi, ne želiš ga povrijediti, ne iz straha. Da će te nešto zadesiti, ali ti počinješ sa strahom jer si takav. Nemoš ti bez ljubavi razumjeti ljubav. Nemoš ti bez ljubavi činiti iz ljubavi. Činiš iz straha. Činiš iz nagrade. To je u redu. Takvi smo kak krenemo, ali ne bi trebali takvi ostati. Koji mrze lakomost, i ovdje isto, ovo je krivi prevod, gain. Gain je dobitak, da činiš iz, za vlastiti dobitak. To znači i samoljublja, a ne zato što je prava stvar. Istina u tebi treba biti takva. Jeste sa mnom? Ovdje ukazuje karakteristiku istine koju ti primaš. Znači, ne smiješ činiti prava istina, čista istina. Ona ne vodi do toga da si ti u sebičnom nastojanju i da gledaš što ješ ti dobit. Onda te ne rukovodi istina. Nisi ti u strahu Božji. I pa ih postavi nad njima za tisućnike, stotnike, pedesetnike, desetnike. To su sad razine istine. Naravno, to je sad za nas totalno nebitno, prekomplicirano i izgubili bi se u tome. Nebitno. I neka oni sude puku u svako doba. Svako doba je za svako stanje u kojem se nalazimo ili za svaku situaciju. Znači, nije u božanskom redu da nas samo vodi objavljena riječ Božja generalno. Neki prođu cijeli život i nikad nemaju unutarnju objavu. To znači da ne napredu i to znači da im je srce i dalje u otporu. Jer da im srce nije otpor, imali bi unutarnju objavu. Jeste sa mnom? I onda oni stalno pitaju gdje to piše. Da on ima objavu o Božoj ljubavi, ne bi on mene pitao gdje piše da nema vječno prokletstvo. To su ovi. Oni radi iz poslušnosti, ali nemaju ljubavi. Što god oni misle, ja ih nadilazim. Ja vidim koliko su jadni. Zašto je to tako? Ne pitaš me gdje piše da nema vječnog prokletstva kad imaš objavu ljubavi. I jeste sa mnom. Ja imam objavu, oni jadni imaju objavu izvan. Ja imam tu iz života, oni moraju biti u poslušnosti, ali to nije dio njihovog života. I tako sve. Ja imam objavu o zlu žene. A ti slušaš o tome izvane. I boriš se ko sa divljim životinjama kako zadržati poziciju. Meni to govori da nemaš ti objavu u srcu. Da imaš, ti bi bio prijatelju moj. Znaš di? Jeste sa mnom? Ok. A razlog zašto nemaš još jer nisi ni poslušan. Pol tebe briga za red, uređenje, zakon i to, ti bi po svome. Stoga ovo prvo mora biti najprije ustanovljeno da bi mogli doći do ovog drugog i postoji prijazna faza, ona nije lagana. Znaš, ti odostati od sebe. I pazi, ti onda odaberi između svega puka ljude sposobne koji se boje Boga, ljude vjerne, hoće reći the man of truth, koji mrze lakomost, u stvari gain, dobitak, gain za mene, što je za mene, jel ima nešto samo za mene, što ja dobivam, što ja gubim, tako pala bića razmišljaju. Pa i postavi nad njima za tisućnike, stotnike, pedesetnike i desetnike i neka oni sude puku u svako doba, pa nek bude ovako, svaka veća stvar donosit će se tebi, generalno gledano, znači generalno, a svaku manju stvar neka sami rasuđuju. Trebaš primiti objavu.
Ja sam u razgovoru sa ljudima čuo više puta, pa on kaže, pa nema za sve u riječi Božoj. Mora biti za sve, samo ne znaš ti doći do toga. Je to istina i neistina. A svaku manju stvar neka sami rasuđu. Tako će tebi biti lakše kad oni s tobom ponesu breme. I ako tako učiniš i Bog ti tako zapovjedi, moći ćeš izdržat. Ili ti ga, moći će se istina zadržat ili opstat. Inače ode. Ili ćeš je ovdje izgubit i otpast, ili ćeš je tamo izgubit i završit u paklu. Ako ti istina samo ostane u razumu, samo te vodi riječ Božja izvani kroz strah i poslušnost. Je li možete razumjeti da to znači da ti ljubav u srcu nije u skladu sa božanskom ljubavi u riječi i zato si u otporu? Jer to možete primiti. Ali ako ti ljubav u srcu, što je zlo, nije u skladu sa ljubavlju u riječi Božjom, što je dobro, to znači da si u paklu. I tamo ćeš i završiti. Stoga, ako te ne vodi riječ Božja, i to ne samo poslušnošću, nego ako te ne vodi po srcu, u objavi, u slobodi, radosti, tvoj način života te vodi u pakao. Nije li onda prava blagodat kad imamo nesuglasice ili kad imamo sporove? Možemo se učiti to rješavati na pravi način i čistiti se od postojećeg zla. Zbog čega je to i dozvoljeno, naravno. Je li vi kužite da sam neupravo riješio koju u braku u pravu? Uglavnom se stalno svađaju koju u pravu. Ja sam baš neki prije dva dana čuo, neko mi ovdje komentirao, znam točno ko, ali neću ga imenovati, rekla mu žena, pa možda sam ja u pravu, možda si ti u pravu. Da. Je li to vama poznato? Kako ćemo znati ko je u pravu? Jer mislim, mi pravednici moramo biti u pravu. Ljubit pravo i pravicu. Neko mora biti u pravu. Evo, sad smo riješili. Isus je u pravu. Amen. Amen. Ja sam baš zadovoljan. Je li ovdje neko zadovoljan? I evo, sad većina je zadovoljna, može. Evo, sam baš zadovoljan. Baš nam dobro ide, je li tako? I Mojsije, pazi, i Bog te tako zapodi, moći ćeš izdržat, a i sav ovaj puk u miru će otići na svoje mjesto. Bićete u miru. Bićete u miru. U pravom stanju. I Mojsije posluša glas tasta svoga, pa učini sve što mu reče. Tako Mojsije između svega Izraela izabra ljude sposobne i postavi ih puku za poglavare, tisućnike, stotnike, pedesetnike i desetnike. Oni su, dakle, sudili puku u svako doba. Teže slučajeve donosili su Mojsiju, a sve manje slučajeve rasudili bi sami. Potom Mojsije otpusti svoga tasta i on ode tast u svoju zemlju. Sad ću pročitati, zbog boljeg utvrđivanja gradiva, nekoliko odlomaka koje sam izdvojio. Ovo je 10. knjiga nebeskih tajni, što znači da ih je prije nje još 9. A iza nje još 2, znači 12 ovakvih je komentar Swedenborga na knjigu Postanka izlaska. To su čuvene nebeske tajne. Ja ću pročitati nekoliko odlomaka da bi ovo što smo rekli bolje razumjeli i još dodatno prokomentirali, ali uglavnom sam vam rekao sve što sam vam imao za reći. Sad ide drugi krug, idemo dublje, ovo je generalno, sad idemo pojedinačno, onda vi to primjenjujete specifično, to je red. Dakle, najprije iz odlomka ili ti ga poglavlja 8683. Kaže, komentira stih u kojem kaže kad imaju nešto, kad imaju neku razmiricu. Kad imaju nešto ili kad imaju neku razmiricu, naznačava u svezi bilo čega što se dogodi. Znači, ne nužno da je zlo. Znači, ovako, ja se pitam u svom životu, koji je sljedeći najbolji korak da se misija širi, da se što više duša dotakne, da ja napredujem i tako dalje i tako dalje. Ja nisam nikakvom problemu. Ja samo želim napredati. Koja je sljedeća najbolja investicija? Da li da držim novac u šaci, da ga držim, ili da ga negdje uložim?
Nisam uopće u problemu, želim najbolje. Ili razumijete razliku? Ali nekad je spor, nekad si u borbi. Znači u vezi bilo čega. Ovo je ono temeljno. Temeljno. Komentar za temeljno. Dakle, oni dolaze k meni da bi sudio između čovjeka i njegovog bližnjega. Naznačava da objavljena istina u ovoj fazi, a to je početna faza, početak, u ovoj fazi uređuje. Znači, naš život u braku, kao i pojedinačno i u crkvi, mora biti uređen. I to uređenje se ostvaruje putem objavljene istine, na niti jedan drugi način. Ta istina se zove Božji zakon, a kaže u psalmu 19.7 da je Božji zakon savršen. I stoga mi trebamo najprije ovo spoznat i odlučit se urediti naš život tako. Jedini razlog da mi to ne bi učinili je zlo u nama. To zlo će nas odvesti u pakao. Nemate drugu opciju za dobro završiti nego da se uskladite sa riječju Božjom. Dakle, uređenje se ostvaruje putem objavljene istine. Uređenje svega, to znači veliko, malo, srednje, lijevo, desno. O, volimo te Isuse. Ja im obznanjujem sudove Bože i zakone. To označava da ih riječ Božja uči u svezi onog što je istinito i što je dobro. To, ovo je bitno. Time što je istina koja vodi do dobra. Jer sama istina ne postiže cilj. Ona vodi do dobra koje je cilj. Ali ti ni znaš što je dobro dok ne znaš istinu. Ti moraš znati što je istina da bi te dovela do dobra. Znači, ako ti ne znaš istinu, u paloj prirodi i obmanu, ti ne znaš što je dobro, ti živiš kao da znaš, ali u stvari živiš pogrešno. Jeste sa mnom? I takva kuća će se sigurno raspast, bilo ovdje, bilo tamo, i bit će ruševina velika po Mateju 7:24-27 i takvi se ljudi nazivaju luđaci ili glupaci. To piše, fools. Naši prevodi obično kažu lud čovjek, ali to je luđak ili glupan. Koji čuje, a ne vrši. I takvih je crkva puna. Jeste sa mnom? Ok. I tako ne bi trebalo biti. Dakle, učimo na koji način bi mi trebali stremet u paru urediti naš zajednički život. Mi bi trebali pročitati da bi spoznali, da bi razumjeli, da bi se odlučili živjeti po uputama koje nam je dao za brak. Volimo te Isuse, onda idemo na odlomak ili ti ga poglavlje 8686 komentira da su ljudi stajali pred Mojsijem, to je 13. stih. Naznačava poslušnost u toj fazi riječi Božje. Uočite, a objasnio sam vam da je poslušnost početak, ali ne kraj. Poslušnost je isto kao i strah Božji. Kraj nije poslušnost, nego ljubav, i isto je kao ljubav prema Bogu. Dok si poslušan i činiš iz poslušnosti, činiš na uputu nekog izvani, iz straha ili zbog žudnje za dobitkom, i to što činiš još nije dio tebe. Ako tako ostane, to što si čuo ode od tebe kad umreš, ti ostaneš to što jesi, protivno riječi Božoj, ode ti u pakao. U svu tvoju poslušnost. Jeste sa mnom? Ok. Stoga kad vi čujete da žena sa ljubavlju govori svojem mužu gospodaru, onda znate da je pristigla. Ko Sara. Jel' tako? To baš ne čujemo često. Slušaj. Dakle, ljudi su stali pred Mojsijem, naznačava poslušnost u to vrijeme riječi Božje. U svakom slučaju,
Uputa o kojoj govori je sljedeća. Da bi ti mogao biti poslušan, moraš doći pred njega i onda moraš stati pred njega, a to znači čitati riječ Božju i čekat kroz čitanje da ti ta riječ dotakne um, eventualno srce, da bi ti dala prosvjetljenje, da bi je mogao vršiti ovdje u poslušnosti. Znači, stajat pred Mojsijem znači pristupiti Mojsiju ovdje riječi. Jel' tako? Bit voljan da ti on da prosudbu što je ispravno, što nije. Pa ja znam ljudi, oni uopće to ne zanima. Njih rukovode osjećaj. Sjećate se moje čuvene izjave? Zašto žene odbrane svoje pozicije nikad ne koriste riječ Božju, stihove? Jer nema takvih stihova. Iz tog se može zaključiti, njih uopće nije briga za stihove. To je jako opasno stanje. Je li možete ovo primiti? Dok bi trebalo biti obrnuto. To bi trebalo biti naše uporište. Um bi nam trebalo biti ne obnovljen, obnovljen, to je ispravna riječ, nego oblikovan, upravljan, određen, odlučen riječu Božjom, i to se zove imamo misao Kristova. Nemam svoju misao, nego njegovu misao kako je objavio kroz apostole. Jer tamo su dane upute. I kroz, naravno, svoja usta. Dakle, kad kaže da je narod stajao pred Mojsijem, to znači da moraš doći k Mojsiju. To znači moraš ući u riječ, mora te zanimat, moraš provesti vrijeme, moraš čitat, meditirat, moraš čekat da te dotakne. Moraš priznati autoritet riječi Božje. I pazi, i kad se to dogodi, onda djeluješ u skladu s time. I u ovoj prvoj fazi to nije iz ljubavi, nego iz poslušnosti. Ove riječi u unutarnjem duhovnom značenju ukazuju na prvo stanje u kojem gospodar, to bi bio Isus Krist, vodi osobu koja se obnavlja, još je daleko od savršenstva, posredstvom istine. Istina putem koje on vodi čovjeka je riječ, budući da je Božja riječ istina. Drugim riječima, krasno je rekao, pa ću to iskoristiti. Dok te istina vodi, upakla se. Jer tvoj život nije dobro. Ti tek postaješ dobro. Kad te ljubav vodi, onda si postao. Onda te ne vodi istina, nego dobro ili ljubav. I to je cilj. Tad si sretan, tad si dobro. Kad se to dogodi, ti si otpočinuo. Nema više borbe i to je sedmi dan ili počinak. Evo, ja ću popit malo soka, vi ćete mi dati podršku, može? Neće me izabrati na sljedećim izborima, jeste primijetili? Ja sam nekoliko ovih odlomaka zabilježio, eto znam da će nam to još dati svjetla. Poglavlje 8694 komentira 16. stih, a to je: oni dolaze predame i ja sudim između čovjeka i njegovog bližnjega. Naznačava da otkrivena istina u ovo vrijeme počinje uređivati čovjekov život. Počinje mu uređivati najprije um, a onda kroz um unutarnji život. I znate da vi kažete za nekog čovjeka da je nesređen, da je zbrčkanih misli. Stoga se prvo uređenje događa u razmišljanju, da imaš fokus, da imaš jasnoću i onda počinješ uređivati svoj unutarnji život ili emotivni život. Na taj način. Naučite glavni princip, a to je da naš život mora biti uređen uz pomoć božanske istine koja nam je i zato objavljena. I da mi imamo s time problem zbog pale prirode, time zla u nama, jer ono što nam istina donosi je božansko dobro, ono je direktno nasuprotno našem zlu. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse
I to je jasno iz značenja doć k meni, kad se odnosi na Božju istinu koju predstavlja Mojsije, a što u stvari znači doć po savjet u svezi toga na koji način bi trebali odlučivati i kakva bi nas djela trebala pratiti. Dakle, ovo je vrlo važno, ovo je ono generalno. Znači, mi dolazimo k njemu, ovdje čitamo riječ, objave služi da bi nam to dodatno pojasnile, produbile, razjasnile, ali isti princip. I onda u paru dolazimo, mi smo već podložni tome, nema nikakve svađe oko toga što je vrhovni autoritet kod pravih kršćana, kojih je malo. I onda dolazimo u poniznosti, idemo čitati riječ da bi razumjeli kroz riječ, a razumjet ćemo na koji način moramo donositi odluke i kakva dijela trebaju pratiti te odluke. I tako cijelom dužinom puta. I tad i tako živimo u redu i Bog mira ili reda bit će s nama. Volimo te, Isuse, jer kad tako pristupamo riječi, onda primamo objavu. E sad, objava, to nije jedina vrsta objave, to je objava kad se čita riječ. Što bi bila objava kad se čita riječ koju većina nemaju? To bi bilo kad čitaš da nije samo slovo, da ti ništa ne znači i da u sebi nemaš nikakav osjećaj da je to istinito, da bi mogao amenovati, nego dok čitaš, ti u sebi dobivaš jak i jasan osjećaj, to je istina. To što si dobio u srce je djelovanje duha i to je objava. Objava da je istinito što čitaš. Jer ja znam da mnogi nemaju objavu da je istinito što nam je dano kao uputa za odnos u braku, time upute za žene i za muškarce. Jel bi se mogli složiti? Ok, stoga vam treba objava. Objavu ćete primiti ako želite dobro. Ako ne želite dobro, onda je nećete primiti. Svaki koji želi dobro, kad ide čitati riječ, on će kroz riječ primiti objavu u svezi toga što je istinito, jer ta objava dolazi kroz dobro. Dobro. Jer to dobro ili božanska ljubav je život te riječi koju čitaš. Pazi, ali oni koji nisu rukovođeni od strane dobra, ne mogu biti podučeni od strane riječi. Oni se jedino mogu osnažiti onome što su naučili od djetinjstva. Bez obzira da li se to sastoji u istinama, sastoji od istina ili neistina. Razlog zašto objava dolazi onima koji su rukovođeni od strane dobra, ali ne onima koji su upravljani od strane zla. Zašto recimo žene nemaju objavu da bi trebali svoje muževe zvat gospodarom? Točno tako piše. To su upute iz 1. Petrove 3.1 do 5, kasnije 6 i 7, ali do 6 je za žene. Zašto? Jer tako piše. Zato što želi vladati. Ona kad to čita, nema objavu, to je tako. Zbog zla. Jel razumijete taj dio? I tako sve upute, za muško i za žensko. Jeste čuli što piše? Razlog zašto oni koji nisu rukovođeni od strane dobra ne mogu primiti objavu kroz riječ, a objava je kad imaš osjećaj u srcu, to je tako. To nije jedina objava, to ste skušali do sad. Berta Dude nije tako primala. A to je vrlo važno, to je, ja bih rekao, temeljna objava. Kako vi, gospod Loren, znate da je čista istina, čista istina? Okay. Kako vi znate da to, da kaže, da zove gospodaru, da je to istina, da nije zastarilo? Evo sve piše. Razlog zašto otkrovenje dolazi onima koji su rukovođeni od strane dobra, ali ne onima koji su rukovođeni od strane zla, jest da se svaka pojedinačna stvar u riječi, znači svaka riječ, svaki stih,
odnosi u unutarnjem duhovnom značenju prema gospodaru i njegovom kraljevstvu i anđeli prisutni sa osobom percipiraju ovu razinu značenja u riječi, dakle unutarnju značenu, unutarnju razinu. Njihova percepcija anđeoska je komunicirana osobi koja je upravljana od strane dobra, koja čita riječ i žudi istinu iz osjećaja ljubavi prema istini. I kroz njih dolazi svjetlo koje ima čovjek i otud percepcija. Hoće reći kroz anđele koji su s njime. I to sam čovjek omogućuje, kao i inače utjecaj anđela. Jer kod onih koji su rukovođeni od strane dobra i posljedično su u osjećaju ljubavi prema istini, razumijevanje je bilo otvoreno prema nebu, a njihov unutarnji čovjek je u zajedništvu s anđelima. A potpuno je drugačije kod onih koji nisu rukovođeni od strane dobra i ne žude istinu iz osjećaja ljubavi prema istini koji izvire iz dobra i njima je nebo zatvoreno, a oni su u zajedništvu sa zlim duhovima. Ovdje vam se otkrivaju dublji procesi kojih mi nismo svjesni, naravno. Pa onda gledajući takve ljude, a ja to vidim, imam otvoreno oko i poznajem zakone, oni uopće, znači ovo njima, dakle ovo je njima kao da vam opisujem plaže na Marsu. A ipak je tako. Ti da takvom čovjeku kažeš da je razlog zašto on ne ljubi uputu, zato što je zao, on te odmah mrzi. Ti si mu nanio zlo, on je povrijeđen. Kako si mi to mogao reći? A ipak je tako. Uglavnom, riječ nas razotkriva. Recimo, ako ste u vezi, imate spor ili bi htjeli investirati život negdje, bolje više kako bi svaki kršćanin trebao, uvijek bolje više, i pozoveš svog partnera da čitate riječ, a on nema vremena, ne da mu se, nasekiran je, brzo bi htio završiti, gleda na mobitel i piše porukice. Mislim, vam je jasno da on nema ljubav prema istini, jer Božja riječ istina. Ko nema ljubav prema istini? Nema on ljubavi u sebe, nema on ljubavi prema Kristu, ne može on ni tebe voljeti. Nema on druge ljubavi da te ljubi kako treba, nego ljubav od Krista. Znaš. Tu bi trebao priznati da si obmanut i eventualno vidjeti koji je put evakuacije. Prije, kako bi rekli u mom selu, većeg zla. Ne obmanjivati sebe. Da je druga osoba dobra zato što ima dobru frizuru. Možete slobodno amenovati, to bi vas stabiliziralo. Dobro, imamo i četvrtu zabilješku, sve skupa ih imamo 5. Dobri smo vremenski, sve što ima, možemo po planu. A to je odlomak, ili ako hoćete, poglavlje 8700, i to 1, i komentira 18. stih. Kaže mu tast, ti nisi u stanju to učiniti sam. To je vrlo zanimljivo. Sad ono, znaš, to zvuči kad čitaš povijesno i tako, znaš, ono, mislim, logično, ono, puno ljudi i tako. Ali na taj način ljudi neće uspjeti. Ne može tako. Ne može. Oni moraju biti s tobom u tome. Čovjek mora biti aktivno uključen. To mora biti dio njega. Znate? I to isto kao što mi imamo i u zajednici, ako ćete tako. Ima ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu inicijativu zato što su mrtvi. Oni sve mene čekaju. Ti kad si živ, ti imaš inicijativu, a onda je ona usklađena sa mojom inicijativom. Inače, kriva inicijativa. To smo učili kako se to nauzurpira vlast u crkvi. Jer ima ljudi koji imaju inicijativu, ali ona je naravno iz krivog motiva. Kad je u zajednici inicijativa koja se traži, onda je to inicijativa u skladu sa mojim vodstvom. I onda je to suradnja.
onda mi surađujemo, red se obdržava, svi su pod mojim vodstvom, a svi se razvijaju. I svi smo jači jer smo živi u tome, a ne ja živ, i ostali su kao lutke. Kako ja mičem, oni se miču, ali ništa drugo. Otac ne želi takvu ekipu. Njemu ne treba stvorenje, on želi djecu. Okay. Da vidimo kako to je naš dobri Svedenbor komentira. To naznačava, kad kaže ne možeš sam, to znači bez da čovjeka rukovodi njegovo dobro, nego samo istina izvani. A ponavljam, istina izvani te vodi kad istinu činiš iz poslušnosti i u muci si. Jeste vođen srcem, jel' tako? Niko nije u muci kad čini srce. Jel' tako? Ok. U muci je kad čini nešto što mu nije u srcu. E sad, ako ti ono što te riječ Božja uči i do čega te vodi nije u srcu, to je zabrinjavajuće. Ja vidim po vama, vi jedva čekate zajedno uči riječ Božju. Vi jedva čekate za predavanje zaradi. Di su te upute, daj! Volimo te, Isuse. To je jasno kad se kaže da ne možeš voditi sam. Za Božju istinu koju predstavlja Mojsije, to jest kad je upliv u čovjeka jedino kroz istinu koja dolazi direktno od gospodara, putem objave riječi, ja dodajem, volimo te, Isuse. Pa ćemo sad vidjeti kako. Kao općenito gledano, da sve dok čovjekova djelovanja ne izviru iz osjećaja za dobro, taj čovjek nije bio preporođen, a to znači spašen. Jer tek tad kad čini iz osjećaja prema dobru, dakle iz srca, on žudi što je dobro i u tome nalazi užitak i blaženstvo dok to čini. I to je znak. Sjećate se kad ja učim o davanju, to ste shvatili, to vam je utemeljeno na ovom zakonu. Znači, granica tvog davanja treba biti granica tvoje radosti. Za sve drugo se trebaš početi brinuti i preispitivati koji su te motive. Ali tu si ti, ajmo reći tako, tu si ti. Ne da ti nikad ne trebaš dati preko toga jer se razvijaš na taj način, ideš u poslušnost, ali ja sad pričam o granici da znaš tko si. Ti si ono. Ti si do tamo gdje se raduješ, to si ti. Sve drugo nisi ili još nisi ti. Volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Kad on postigne ovo stanje, njegov život je život dobra i on je u nebu, budući da je dobro koje vlada širom neba, budući da je dobro koje vlada cijelim nebom. E sad, ovo je dosta zanimljivo. Ovo ću pročitati ponovo. Prevodim sa engleskog i on tu navodi neke druge stvari, brojeve ranija poglada, pa moram malo manevrirati, ali ajmo ovako. Generalno gledano, treba zamijetiti da ne sve dok čovjekova djelovanja ne izviru iz osjećaja za dobro, taj čovjek nije obnovljen. Dakle, on je ono što je bio prije. Ajmo reći tako. Znači, ako je prije bio samoljuban,
dok on ne čini iz srca i osjećaja prema dobru nesebične ljubave sva djela, on je i dalje samoljuban. Nije preporođen. Ali kad to čini iz osjećaja prema onome što je dobro, e onda on nalazi u tome užitak i blaženstvo dok tako živi. Kad on postigne ovo stanje, njegov život je život dobra. I on je u nebu, budući da je dobro ono što čini nebo. Ovdje kaže, reigns throughout heaven. Znači, dobro je koje vlada nebom. Nebo je samo dobro. Hoće reći, ne istina. Sama istina ne postiže cilj. Bez istine ne možeš, ali sama istina ne postiže cilj. Sama istina da je pušenje štetno, ne postiže cilj. Moraš živjeti u skladu sa tom istinom, a to odbaci pušenje. I tako dalje, i tako bliže. Istina, međutim, koja čini vjeru, vodi osobu prema dobru. I prema tome ka nebu. Ali ga ne postavlja u nebo. Ovo je premoćno. Istina u koju čovjek vjeruje, ili kako se naziva istina vjere, je ono što čovjeka vodi prema nebu, ali ga ne postavlja u nebo. Razlog za to je da se u drugom, da se u drugom životu svi sakupljaju u različite zajednice sukladno životu koji je u njihovoj volji, ne u skladu sa životom njihovog razumijevanja. Zato ja kažem da su neki tu u prostoru, ali nisu ekipica. To mi je iz istog razloga. Njima se to ne sviđa, iz istog razloga što se ženi ne sviđa, kao kaj šuputu. Ali to ne mijenja ništa na stvari. Razumiješ? Dok ti srcem nisi ekipica, nisi ti ekipica. Kad si srcem ekipica, to se vidi. Ja prvi vidim i osjetim. Dok bi ti htio biti ekipica, htio živjeti čistu istinu, ali nisi, to je samo ideja. Nema toga u sobi. I to se osjeti, to tako zrači. Pazi. Razlog tome zašto nekoga istina vodi k nebu, ali ga ne postavlja u nebo, je taj da se u drugom životu ljudi, svi ljudi sakupljaju u različite zajednice sukladno životu volje, a ne životu razumijevanja. Jer gdje volja jest, tamo je razumijevanje, ali ne i obrnuto. To je tako na nebu, a tako je u paklu. Oni koji su zli nisu poslani u pakao sve dok zlo njihovog života ne uzme kontrolu nad njima. Hoćeš dok nisu cijeli zli. Hoćeš dok nisu skroz usklađeni između volje i razumijevanja na toj razini zla u kojem se nalazi. I jer kad se ovo dogodi, kad ih ovo obuzme, onda to, onda so tu, onda također kad ih zlo obuzme, onda to čini i neistina koja prati njihovo zlo. Baš kao što su oni koji su rukovođeni od dobra, također rukovođeni tamo od strane istine koja prati dobro, jer su zlo i dobro i istina par, a jedna vrsta dobra se naziva zlo. I jedna vrsta istine tih ljudi se naziva neistina. Uglavnom su dobro i istina par. I dok nisu pravi par, ali to se, sad će on to objasniti, vidi.
Veliki je problem što ovo ljudi ne znaju i ne razumiju. Oni ne znaju, ne znaju da su dobro i istina par. I oni imaju istinu u razumijevanju, ali imaju život u zlu. I oni ne razumiju da to nije par. I da čim uđu u stvarnost, to što im je u razumijevanju, a nije podudarno sa voljom, ovdje istina sa zlom, što nije od njihovog života volje, a to je zlo, bit će odbačeno i na to mjesto će doći podudarna neistina i onda idu u pakao. Tamo vam nema jedno ovdje, drugo ovdje. To je samo ovdje zbog promjene. A veliki broj ljudi misli da tako može. Jeste to primijetili? Ok. Ali ne ide to tako. To je obmana. Situacija je drugačija u svijetu. Jer tamo što čovjek misli, on doista vidi u razumijevanju, ali može biti različito od onoga što su njegove namjere. I to mu omogućava da se promijeni, to jest preporodi. Drugim riječima, on može razumjeti što je dobro, čak i ako namjerava zlo. I stoga može biti vođen, dakle, od zla prema dobru, kroz njegovo razumijevanje, da bi namjeravao što je dobro. Ali u drugom životu, život svake osobe je vođen u skladu sa namjerama koje je stekao ili naklonostima koje je stekao u svijetu. I to ga silno vuče, on ne stigne misliti, on samo misli što osjeća. Dok je ovdje drugačije, stoga se ovdje lakše ili lako promijeni, tamo iznimno teško, na izgled nemoguće. Sam misli kad prođe život obmane da si to što misliš, a ne obraćaš pažnju što stvarno u svom srcu želiš. Ili činiš stalno nešto zbog drugih, da bi izgledalo, ali to nije u tvom srcu. I nisi pravo pristupio riječi da bi primio snagu da to možeš činiti u poslušnosti, pa da te taj život ljubavi osvoji. Dobro, imamo još jedan odlomak, pa ćemo vam skratiti muku. A ja ću prije toga popiti još malo ovog sokića, ovo je sokić sa deklaracijom. Volimo te, proizvodnja. Dobro da ne idu cijeli sokić nakon predavanja. Čitat ćemo još jedan odlomak da bi završili kako sam rekao da ćemo završiti iz poglavlje odlomak 8721. E kaže, e onda ćeš se održati, kaže za Mojsija. Volimo te Isuse. Kaže, značenje toga da će se moć održati Mojsije u onoj mjeri kod ljudi kao istina, u kojoj mjeri je istina našla prostora ili mjesta u čovjekovom srcu, ne samo razuma. To je jasno iz značenja, bit ćeš se, you will be able to stand, moćeš se održati. Kao značenja imat prebivalište kod onih koji pripadaju duhovnoj crkvi. Razlog zašto je to naznačeno jest taj da je upliv istine onaj koji je došao direktno od Boga, misli se kroz objavu izvani, ali ne kroz nebo ili unutarnjeg čovjeka, indirektno u člana te crkve, koji može biti vođen samo putem istine, a ne putem dobra, kao što se može vidjeti iz onog što je bilo ranije ukazano. Ukoliko on nije vođen od strane dobra, on ne može biti u nebu i gospodar ne može imati svoje prebivalište kod njega. Jer prebivalište gospodara ili njegovo prisustvo tako da prebiva je kod osobe u dobru ili ti ga u dobru kod osobe, ne u istini osim kroz dobro. I to je što recimo Isus naučava, to je Ivan 14:21-23, tko me ljubi vrši moje zapovjedi i onda će ga moj otac ljubiti i mi ćemo, otac i ja, ljubav i mudrost, doći i nastanit se kod njega. Dakle, jedino, ovo je jako važno, ovdje ćemo završiti.
objava božanske riječi ili istine koju mi čitamo ili primamo izvan, dok se preporađamo ili mijenjamo iz zla u dobro, pa objavu nemamo u srcu jer smo u zlu, je objava ili prisustvo samog gospodara koji nam kuca na vrata. Otkrovenje 3.20, Ivan 1.1, Bog je riječ. Jel tako? Dok mi tu istinu samo čitamo i razumijemo i vršimo iz poslušnosti, to su sve potrebne faze, ali ta istina nije postala dobro u nama, tako da mi činimo što nam istina govori iz osjećaja ljubavi, a ne iz razuma, iz poslušnosti, mučeći se i opirući našim zlom, gospodar nije prisutan u nama i ne može prebivati u nama, jer on ne prebiva u istini, nego u dobro same ljubavi, jer on je ljubav. U tom slučaju čovjek ne može biti u nebo. Jer nebo čini to dobro. Nebo čini dobro, gospodar koji je dobro, i kroz to dobro on vlada nebo. Stoga svi oni ljudi koji znaju upute i muče se kroz vrijeme vršiti upute, ali te upute nisu postale njihov život na način da ih ljube, da su dobro njihovog života i da ih čine iz srca, gospodar nije u njima, i kako on nije u njima, oni nisu u njemu i kao takvi ne mogu na nebo ili u nebo, jer on kao dobro je sve u svemu i u svima na nebo. I onda da zaključimo, vi bi trebali, ovo sve vodi k tome, vi bi trebali, a ja sam to pokazao i prije, da ne bi mislite to zbog toga, kad sam, jer ja sam vidio ljude. Znate, ja sam vidio ljude kad sam ja raspustio misiju. Nisam ja pustio ili raspustio misiju. Ja sam raspustio ljudske tvorevine u misiji. Misija nikad nije bila raspuštena. To sam ja učinio zbog zla u ljudima. I onda sam raspustio misiju i izvukao se iz misije i samo nastavio činiti isto što sam činio bez ljudi koji su bili u zlu u misiji, i onda sam odlučio povest sve koji su voljni na način da nam istina određuje na koji način ćemo formirati zajednicu, zajedništvo, živjeti u zajedništvu i zajedno djelovati. I to je sad što imamo kao zajednicu. I ovi su svi koji to nisu htjeli otpali, i to sam ja htio. I svi će sad koji to ne hoće otpast jer su zli. Nema niti jedan dobar koji se ne želi podložiti volji Bože u Kristu Isusu vršeći njegovu riječ. I tako i u braku mora biti. I ako tvoj partner to ne želi, ostavi ga na vrijeme. Može? Nemaš razloga biti sa djetetom đavoljem. A ako ti još nije partner, nema ni s njime u vezu dok se ne pokaže da želi živjeti po riječi. Volimo te Isusa. I onda, ako ste kojim slučajem kršćani, a pri tome mislim podložni gospodaru, kad god imate neke razmirice, a imat ćete ih, ili kad god želite uznapredovat, a trebali bi, onda idete k njemu, da bi primili objavu. I da bi jedno drugome pomogli da objavu vršite, i to će dovesti do napretka u pojedincu i naravno u braku, ili ti ga u partneru i u braku, onda kasnije u zajednici, i na taj način napredujemo jer nas on vodi i on je s nama. I Bog mira bit će s vama. U ime Isusovo ja vas ljubim i blagoslivljam. Amen. Amen.